Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav u vijestima televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković obišao radove u zračnoj luci Split. Jučer održao radni sastanak s načelnikom podstrane, razgovarali o rješavanju infrastrukturnih problema. 56-godišnjak ozlijeđen u eksploziji plinske boce, nije životno ugrožen. Svečanost u Dugom Ratu, proslavljen blagdan Svetog Josipa i Dan općine. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković obišao je danas radove na rekonstrukciji i dogradnji putničkog terminala zračne luke Split, čija je ukupna vrijednost 450 milijuna kuna. Rekonstrukcija i nadogradnja putničkog terminala zračne luke Split bliži se kraju. Ovaj veliki i važan projekt uključuje nadogradnju putničkog terminala površine 35.000 metara kvadratnih, izgradnju pješačkog mosta dužine 120 metara, izgradnju autobusnog terminala za 50 autobusa i parkirališta kapaciteta 900 vozila, kao i radove rekonstrukcije postojećeg terminala. Radovi će biti završeni do lipnja. Želim naglasiti nakon otvaranja zračne luke dr. Franjo Tuđman i nakon završetka zračne luke Dubrovnik završava se i ovaj veliki, odnosno u ovom trenutku najveći infrastrukturni projekat u zračnom prometu, to je zračna luka Split, čija je vrijednost ukupna oko 450 milijuna kuna. Zaista evo s ovim što smo vidjeli smo impresionirani, mislim da je to projekt koji evo treba pohvaliti i vodstvo zračne luke, izvođače, nadzor, projektante i sve one koji su evo bez ikakvih problema, barem za njih mi nismo u ministarstvu znali, polako priveli kraju ovaj projekt, odnosno privodi se kraj. Zračna luka u dogledno bi vrijeme trebala biti spojena željezničkom vezom sa Splitskom gradskom lukom. Mislim da je to hvale vrijedan projekt, ja sam s njime oduševljen, ide dobrom dinamikom, znači HŽ infrastruktura, ovaj projektni dio dokumentacijskih priprema, postoji jako dobra suradnja i sa gradom i sa županijom i naravno postoje europska sredstva za takve i slične projekte. Tu priliku moramo iskoristiti i naravno evo svi zajedno podržati snažno taj projekt. U zračnoj luci nadaju se rekordima i u ovoj turističkoj sezoni. Sezona, ljetni red počinje sad sa koncem mjeseca, dakle 30.3. se prelazi sa zimskog na ljetni red letenja i sezona će trajati tamo do konca 10. mjeseca. Dakle, kao što je već ministar rekao, očekujemo rast prometa od nekih 7% i recimo u brojkama ćemo doseći prošlogodišnji zagrebački promet. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban pohvalio je izvrsnu dinamiku radova. Ovdje smo u obilasku. Kako reče i ministar, ali i direktor zračne luke, jedna od najvećih investicija trenutno u Hrvatskoj što se tiče zračnog prometa. Osim toga, moram reći da i rokove, malo je skroman bio direktor, je čak i ubrzao jer je prvotno bilo planirano negdje u 9. mjesec će biti gotovo, a evo zračna luka, kako čujemo direktora, biti će gotova već u 6. mjesec. To me uistinu veseli jer se postiže ipak jedna dinamika na koju mi u Hrvatskoj se moramo navikavati usklađujući tu svoju dinamiku građevinskih radova sa Europskom unijom. Za grad Kaštela ovaj projekt, ali i drugi koji su planirani u budućnosti, značit će mnogo za razvoj grada. Praktički za sezonu 2020. godine će sve biti u punome pogonu i sigurno da će olakšati ovaj stvari s obzirom na veliki broj putnika. S druge strane, evo normalno radimo i na samom transportiranju praktički putnika do Splita i otoka, tako da evo već imamo i najave da će od ove sezone po prvi puta i hidrogliser dole sa Divulja krenuti. Kao što ste čuli, u najavi je izgradnja same željeznice do zračne luke, ali evo još uvijek se radi normalno na dionicama koje će biti, pa ćemo i s time biti nešto više upoznati u skoro vrijeme. Ovaj projekt od strateške važnosti za Splitsko-dalmatinsku županiju i grad Split, a njegova će realizacija omogućiti usklađenje kapaciteta putničkog terminala s očekivanom prometnom potražnjom, postizanje visoke razine sigurnosti i kvalitete usluge u zračnoj luci, te zadovoljenje EU standarda za međunarodni granični prijelaz u zračnoj luci Split. A ministar Butković je posjetio jučer i općinu Podstrana gdje se sastao s načelnikom, županom i njegovim suradnicima. Razgovarali su o rješavanju infrastrukturnih problema, posebice u državnoj cesti D8. Planirana je realizacija 7 velikih projekata vrijednosti oko 20 milijuna kuna, u kojima općina Podstrana sudjeluje kroz izradu kompletne dokumentacije i otkupa zemljišta.
Obzirom na sve veći porast broja stanovnika te na veliki turistički rast, državna cesta D8 postala je svojevrsna savjerna ulica općine Podstrana. Prosječni godišnji promet kroz Stobreč u prošloj godini bio je oko 55.000 automobila dnevno, od kojih najveći dio prolazi kroz Podstranu. Ljeti se promet dodatno povećava. Upravo zbog toga općina u suradnji sa Ministarstvom i Hrvatskim cestama kreće u rekonstrukciju nekoliko glavnih raskrižja. Budući da postoji dobra suradnja između općine Podstrana i Hrvatskih cesta, u smislu da općina pripremi projekte, ide u izvlaštenje, a Hrvatske ceste to stavljaju u svoj plan pa onda to realizira. Evo, nakon 2,5 godine tih 8 projekata, tih 8 intervencija je učinjeno na državnoj cesti, a ono što smo i to smo vidjeli, a ono što smo razgovarali danas je da su u pripremi i novih 7 projekata kako bi se još na preostalim dijelovima državne ceste uspjelo intervenirati u smislu i povećanja sigurnosti prometa i naravno bolje funkcioniranje lokalnog stanovništva i svih onih koji prolaze državnom cestom. Razgovaralo se i o pomorskom dobru, to jest o lučici u Podstrani, u kojoj se također pripremaju određeni zahvati. Osim ovoga, razgovarali smo i o pomorskom dobru danas ovdje u Podstrani, budući da Ministarstvo mora ima određeni fond sredstava za financiranje županijskih luka i naravno van lučkog područja, što nije u obuhvatu lučkih uprava, nego je takozvano van lučko područje, tako da je načelnik ima ovdje određenih projekata koje će kandidirati. Naravno, budući da postoje sredstva, mi ćemo mu tako jedno financiranje i odobriti. Stručne službe Hrvatskih cesta općine Podstrana izišle su na teren i detektirale najveće prometne probleme na ovom području. Za sada su 2 projekta pred ishođenjem građevinske dozvole. Pokrenut je postupak izvlaštenja, to je križanje Pavićeve i Starčevićeve sa D8 i križanje Kaštelančićeve sa D8, a 4 koja smo također pokrenuli križanja, to su isto također 4 velika križanja, to je križanje Poljičke ceste i Zvonimirove, gdje smo sad u Zvonimirove mi napravili vlastnim sredstvima određene zahvate u prostoru. To je čak prije Jadranske magistrale bila cesta kuda je išla od pravca Omiša put Splita, to je prije Kukalava išla, dakle išla ovom trasom i drugom trasom, i još 3 križanja, znači ovdje gdje je ulica Mile Gojsalića, ovdje gdje idete put općine Podstrane. Zašto ovdje put općine? Jer ovdje gori smo u postupku ishođenja lokacijske dozvole za novu školu za 500-600 učenika sa velikom dvoranom i u ulici Mislavoj. Načelnik je najavio da će se izvršiti potrebna sanacija zavoja na dijelu ceste kod ulaza u hotel visoke kategorije. Ukupno vrijednost tih 6 projekata sa sanacijom okuke Lav, dakle tu dolazi zbog jednog slijeganja i klizišta, dakle to je crna rupa. To je crna rupa, definirana kao crna rupa, problem, i to se treba riješiti. Sva ta dokumentacija je u raznim fazama ishođenja i vrijednost svih projekata je oko 20 milijuna kuna. Općina svoj udio već osigurala i zajedno ćemo biti partneri. Mi planiramo kraj 2019. kroz 20. najveći dio toga napraviti izvest. Možda će nešto ostati do 2021. Unatoč činjenici da problem gužvi nije moguće riješiti bez izgradnje brze ceste Solin-Split-Omiš, općinska uprava općine Podstrana svakodnevno detektira probleme na državnoj cesti D8, te Hrvatskim cestama prezentira svoje ideje i inicijative, naručuje izradu potrebne projektne dokumentacije, ishoduje potrebne dozvole za gradnju, te otkupljuje potrebna zemljišta za realizacije ovakvih i sličnih zahvata. Solinskim Meterizama jutros je odjeknula eksplozija. Prema prvim informacijama, u eksploziji plinske boce ozlijeđen je 56-godišnjak. Plinska boca jutros je eksplodirala u obiteljskoj kući na adresi Smiljanovac na Solinskim Meterizama. U eksploziji koja se dogodila u 7 sati i 30 minuta stradao je muškarac koji je u prizemlju obiteljske kuće živio sam. Na teren su odmah izašli vatrogasci DVD-a Vranjic, policija i hitna. Prema prvim informacijama materijalna šteta je velika. U susjedstvu smo saznali da je muškarac bio pripadnik 4. gardijske brigade koji navodno boluje od PTSP-a, a nedavno je otpušten iz bolnice. Što se točno dogodilo jutros, pokazat će očevid. Jutros oko 7 sati i 30 minuta zaprimili smo dojavu kako je na području Solina u obiteljskoj kući došlo do eksplozije plina. U eksploziji je ozlijeđen jedan muškarac koji je prevezan u splitsku bolnicu na pružanje liječničke pomoći. Policijski službenici su po zaprimljenoj dojavi izašli na mjesto događaja i obavit će se očevid. Kako doznajemo, 56-godišnji muškarac je s opeklinama zadržan na bolničkom liječenju, ali nije životno ugrožen.
Dugi Rat je danas proslavio Dan općine i blagdan Svetog Josipa. Svečanost je započela polaganje vijenaca na spomen križu, a nastavila se svečanom sjednicom općinskog vijeća koji su prisustovali brojni gosti i uzvanici. U poslijepodnevnim satima proslava je nastavljena procesijom i svečanom svetom misom. Dugi Rat, općina koja se smjestila na pravcu od Splita prema Omišu, Makarskoj, prema jugu Dalmacije. Općina koja je u bivšoj zemlji u Jugoslaviji bila poznata kao jedno od ključnih industrijskih centara. Danas je to općina koja nakon Domovinskog rata traži sebe u onim sadržajima u kojima su sebe već pronašli svi oni koji su i južno i sjeverno od općine Dugi Rat, a to je turizam. Turizam ovdje može cvjetati. Dugi Rat ima fenomenalne resurse, more, uređuje plaže, a i naravno veliko je područje i najbitniji resurs, možda čak i u čitavoj srednjoj Dalmaciji, upravo resurs gdje je nekad bila tvornica Dalmacija, Dugi Rat, nadaleko poznata. Taj resurs sada bi, dakle, to područje trebali pretvoriti u stambeno, turistički i poslovni kompleks koji bi stubokom trebao promijeniti ovaj dio obale, ovaj dio srednje Dalmacije. U Dugom Ratu proslavljaju blagdan Svetoga Josipa kao svoj blagdan i kao dan općine. Oni to proslavljaju dostojno, bez puno pompe, ali s puno rada i unapređenja vlastite infrastrukture. Kako i što rade, što su do sad napravili i što kane napraviti, reče nam upravo čelni čovjek Dugoga Rata, načelnik općine. Dugi Rat je bio poznat po industriji u bivšoj državi, jedan od najjačih industrijskih centara. Kada je to, ajmo reći tako, blago završila ta era, Dugi Rat kao općina okrenula se je turizmu i ja bih rekao da ta tranzicija još uvijek traje, zato što najvažnija lokacija u Dugom Ratu, u samom centru na teritoriju bivše tvornice, što je našim planom i UPU-om predviđeno kao turistička zona, još nije u funkciji, a to, tu se radi o 200.000 metara kvadratnih, tako da očekujemo tu sve te turističke objekte koji će tu biti i zapošljavanje ljudi. Mimo toga, mi u Dućama imamo turizam i još dok je bila ta industrija, on se dalje nastavio kroz apartmane privatnih vlasnika, sada i sa izgradnjom hotela. Prošle godine hotel Plaža u Dućama je izgrađen, radi, funkcionira. Ove godine hotel od vlasnika Studenca će biti u funkciji i imamo još jednu lokaciju na samom istoku gdje je isto predviđena hotelska izgradnja. Tu su naravno i Krijanski brodari sa 150 brodova i oni se naravno bave turizmom i kružnim višednevnim putovanjima po našim otocima i u priobalju. Dugi Rat danas odmaknuo se od one slike Dugog Rata od prije 20, 30, 40 godina kada je to bilo industrijsko mjesto, industrijska općina. Danas Dugi Rat ima prekrasne šetnice, čisto more, ima mnogo privatnih iznajmljivača, turistički promet raste snažno iz godine u godinu, a ne smijemo zaboraviti da su određeni dijelovi općine Dugi Rat, kao što su, na primjer, Duče, prostori gdje rastu novi hoteli, novi hotelski kapaciteti, dakle turizam je tu vrlo jaka i snažna grana gospodarstva. Budućnost Dugi Rat vidi u turizmu, ali prije svega vidi u napređenju kvalitete života vlastitog stanovništva. Bez toga, naravno, ništa ne bi imalo ni smisla. Smisao je, dakle, Dugog Rata graditi i raditi. To je vrijedan narod, narod koji je dokazao da se može nositi i u industriji, ali i tekako se može nositi i u industriji budućnosti, a to je turizam. U Saboru je održana godišnja konferencija Savjeta mladih u Hrvatskoj. Mladi kao odgovorni i ključni dionici u lokalnoj zajednici, mladi kao važan partner i prioritet Hrvatske. Na konferenciji su sudjelovali predsjednik vlade Andrej Plenković zajedno s ministrom Lovrom Kuščevićem i ministricom Nadom Murganić. Mladi kao odgovorni i ključni dionici u lokalnoj zajednici, mladi kao važan partner i prioritet Hrvatske. Tema je ovogodišnjeg Savjeta mladih koji su organizirali konferenciju u Hrvatskom saboru. Mladima su se pridružili premijer Plenković, ministar uprave Kuščević kao i ministrica Murganić.
Mi mladi imamo u zajedništvu moć koju često ni sami ne primjećujemo. Ovdje nas iz cijele Hrvatske, a kada bismo se svi istinski usuglasili oko određene promjene, izmjene prijedloga prema vladi, vjerujem da bi dionici odluka poduprli naš prijedlog. Poruka je predsjednice savjeta Tanje Herceg. Na marginama konferencije novinari su iskoristili priliku pitati za komentar premijera Plenkovića glede nekoliko aktualnih tema, pa je tako prokomentirao osudu nasilja u Požeškom HDZ-u, stanje u Lici i ponovio podršku inicijativi Jelene Veljače Spasi me. Važno je možda napomenuti da članovi Savjeta za mlade Vlade Republike Hrvatske koji dolaze iz redova Udruga mladih i za mlade, čijeg reda dolazim i sama, nisu dužnosnici niti jedne političke stranke. Evo, ja sam kao i vi, čitajući te informacije, uopće saznao za takvu okolnost. Odmah smo kontaktirali predsjednika županijskog odbora, da provjeri informacije da kontaktiraju gospodina Krizmanića. Koliko ja vidim, dok smo mi ovdje, on je dao izjavu da je stavio mirovanje, da je zamrznuo svoj status i praktički ne postoji sve dužnosti stranačke koje ima. To je jedan jasan signal da je Hrvatska demokratska zajednica ne to vrijedno nasilje, ali ne znam kako se to događa, ali stalno je nešto vezano za Požegu. U svakom slučaju ja nikakvih saznanja o tome niti sam imao prije, niti sam mogao imati iz ovoga što sam vidio, ovoga svjedočanstva. Čini se da je riječ o događajima prije barem 15. godina, pa mogu prepostaviti, ali nemam dovoljno informacija da bih vam ništa više kazao tamo predstavnicima inicijative i to sam rekao u krajnjoj liniji medijima u subotu. Dakle, veliki broj stvari se poduzeo. Dakle, i u pogledu provedbe konvencije Vijeća Europe i nacionalnih mehanizama, međutim, to su procesi koji zahtijevaju vrijeme. Ono što je dobro, da i građani i građanske inicijative jasno artikuliraju koliko je taj problem velik. To je uvijek jedan dobrodošao i pozitivan pritisak i mislim da su te inicijative pridonijele još jednom snažnijem dinamiziranju rada. Ono što sam rekao jučer, mi ćemo to obaviti. Hoće li većina ulice biti sastavljena bez HDZ-a? Ja mislim da neće. Ja mislim da razgovori traju, kao i u svakim ovim procesima nakon izbora. Imate uvijek puno informacija, jesu točne, nisu točne, vidjet ćete. S kim sad razgovarate? Razgovara naša županijska organizacija. Je li moguće da će HDZ podržati Milinovića proračun? Razgovarat ćemo o tome. Ono što je poruka Hrvatske demokratske zajednice da mi želimo poboljšati kvalitetu života ljudi u Lici, realizirati projekte koje smo spomenuli. Tih projekata je jako puno, europskih sredstava ugovorenih 900 milijuna kuna, 200 milijuna kuna u prometu, 115 milijuna kuna zaštite okoliša u svim drugim resorima. To nije nikakav PR, to je redoviti naš rad u okviru ove politike jačanja ravnomjernog regionalnog razvoja. Udruga antifašista grada Omiša i grad Omiš u suradnji sa Savezom antifašističkih boraca i antifašista Republike Hrvatske obilježili su 77. obljetnicu osnivanja prvog mosorskog partizanskog odreda. Na groblju Vristovci u Omišu je održana svečanost povodom 77. godišnjice obilježavanja Mosorskog partizanskog odreda. Otkrivena je spomen ploča poginulih omiških boraca Narodno-oslobodilačke borbe od 1941. do 1945. godine i obnovljena kosturnica. Iz Omiša u toku Narodno-oslobodilačke borbe, to se odnosi samo na naselje Omiše. Danas grad Omiš je dosta veliko, on zahvaća cijelo područje od Oca do Piska, ali naselje Omiš je poginulo 66 boraca širom bivše Jugoslavije. Najviše je poginulo prvom, drugom i trećom dalmatinskoj brigadi. Iz Omiša su također i dva narodna heroja. Tu je na ploči i Lovre Renko Šperac, narodni heroj, a drugi narodni heroj Ivica Marušić, on je poginio na Kozari, nije sahranjen u Omišu, on je sahranjen na Kozari. Tako, evo, danas smo se tu okupili kako bi otkrili spomen ploču Omišana koji su poginuli u Narodnooslobodilačkom ratu, Drugog svjetskog ratu, u borbi protiv fašizma. Isto tako smo obnovili kosturnicu i evo, mislim da je to izuzetno važan događaj za našu povijest, za naš grad. To su ipak naši sugrađani koji su gradili svoje živote isto tako u temelje naše domovine, borili su za svoj dom, za svoju domovinu i za slobodu svog grada. Doista veliki događaj, iznenađujuće dobro organiziran, dakle iznenađujuće za mene. I imam, nosim jedne prekrasne utiske, radostan sam zbog cijelog ovog događanja. Ono je sadržano u činjenici da
ovo zdanje ovdje sa obnovljenom pločom poginulih Omišana u stvari je dijelo zajedničkih napora antifašista Omiša i lokalne zajednice, odnosno gradonačelnika, zajedno sa svojim suradnicima i ostalim ljudima koji su mogli pridonijeti ovom. Mi smo imali na području grada Omiša dosta rušenja spomenika, a eto danas uz pomoć grada Omiša i gradonačelnika gospodina Ive Tomasovića uspješno vršimo obnovu tih spomenika i što je sigurno jedan od najvažnijih detalja da se sačuva sjećanja na te najslavnije dane hrvatskog naroda kada su se svrstali na stranu onih upravo koji se borili protiv tog najvećeg crnila 20. stoljeća antifašizma i dali značajan doprinos svjetskoj koaliciji da se Hrvatska svrsta upravo na stranu sila osovine, odnosno da bude jedna od pobjednica, što je i u temeljima Hrvatskog ustava i ugrađeno. Mosorski partizanski odred osnovan je 14. ožujka 1942. godine. Odred nije postojao kao stalna vojna formacija, već je mijenjao svoju strukturu ovisno o situacijama. Djelovao je kao Mosorska partizanska četa, Leteći Mosorski vod, Leteća Mosorska četa, Mosorski bataljon i Mosorski partizanski odred. Mosor je bio sastajalištem partizana Srednje Dalmacije, posebno Omiša, Splita te otoka i drugih mjesta Srednje Dalmacije. Kroz mosorske jedinice od veljače 1942. godine do rasformiranja Mosorskog partizanskog odreda u studenom 1944. godine prošlo je 3486 boraca, od kojih su 1119 poginuli u raznim jedinicama, a najviše u 1., 2. i 3. Dalmatinskoj brigadi. U organizaciji Gradske knjižnice Kaštela u dvorcu Vituri predstavljena je knjiga Iseljavanje Hrvata u Njemačku, gubimo li Hrvatsku, doktora Tade Jurića. U knjizi su predstavljeni rezultati prvog znanstvenog istraživanja novih iseljavanja Hrvata u Njemačku. U njoj se nalazi čitav niz odgovora koji tište naše iseljenike, a većina njih tvrde da Hrvatsku nisu napustili zbog siromaštva. Knjiga doktora Tade Jurića Iseljavanje Hrvata u Njemačku, gubimo li Hrvatsku, predstavlja rezultate znanstvenog istraživanja koje je provedeno u Njemačkoj među hrvatskim iseljenicima koji su se iselili u razdoblju od priključenja Hrvatske Evropskoj uniji i to na uzorku od 1200 ispitanika. Knjiga je zapravo glas iseljenika, znači iseljenika koji su u zadnjih evo 5 godina iselili iz Hrvatske i to je zapravo njihova poruka vladi. Znači imamo čitav niz upitnika, pitanja koje su oni ispunjavali od toga koliko su zadovoljni životom u Njemačkoj, zašto se ne bi vratili u Hrvatsku, zašto su otišli, znači čitav niz tu imamo odgovora na pitanja koja evo tište i naše iseljenike i sada nas koji isto promišljamo o odlasku zato što je nastala jedna vrsta psihoze društvene. Nijedna članica Europske unije nije imala iseljavanje od 1000%, s 5000 na 50000 godišnje u periodu od 4 godine. Iz Hrvatske odlaze mladi ljudi između 20 i 40 godina i obitelji, a za 7 godina ćemo izgubiti cijeli potencijal ljudi koji može iseliti, a to je ukupno 800000 Hrvata, stoji u knjizi. Prema riječima Jurića, ništa ne ukazuje na to da postoji neki ozbiljni impuls u društvu da će se stvari promijeniti. Ono što je znači kao mainstream teza bilo lansirano u medije, znači većina tvrdi da bi ostala ne zbog više plaće, nego zbog manje nepravde. Dakle, ako bi u jednoj rečenici to saželi, ljudi ne odlaze zbog siromaštva, nego zbog nepravde. Kako je kazao Jurić, premijer Andrej Plenković tvrdi da se jedan broj ljudi vraća nazad u Hrvatsku, te da je to točno. Riječ je o 15000 ljudi godišnje koji se vraćaju, ali to su stari gastarbajteri koji se vraćaju u mirovinu. Istraživanja koja su objedinjena u knjizi doktora Jurića pokazuju jasnu vezu između političke etike, slabih institucija i iseljavanja. Nemoral političkih elita, pravna nesigurnost, nepotizam i korupcija svakako su među glavnim razlozima za iseljavanje, stoji u knjizi čije predstavljanje organizirala Kaštelanska gradska knjižnica.
Profesor je upravo o toj temi napravio istraživanje, znači zašto Hrvati odlaze, misle li se vratiti, koji su razlozi zbog kojih odlaze, tako da je on to obradio na izuzetno zanimljiv način i došao do zanimljivih saznanja. Pa evo upravo u ovome dobu mogu reći i korizme i evo tako jedna tema koja je za promišljanje. Ja se nadam da će se vratiti Hrvati jer ovo je najljepša zemlja na svijetu, to uvijek govorim. U Sinju je nakon brojnih odgoda konačno započela izgradnja interpretacijsko-edukacijskog centra Sinjska alka s parkiralištem. Riječ je o projektu čija je vrijednost preko 25 milijuna kuna, koji bi trebao biti završen do početka 2020. godine. 13. ožujka su počeli radovi na izgradnji interpretacijsko-edukacijskog centra Sinjska alka s parkiralištem. Djelatnici zajednice gospodarskih subjekata INERO DOO i GEOIN DOO Split kažu kako su u tijeku radovi koji do sada teku po planu. Podsjećamo, vrijednost radova na IEC-u Sinjska alka je 26,5 milijuna kuna, a radovi bi trebali biti gotovi do 7. siječnja 2020. godine. Na ovom projektu su se u gradu Sinju lomila politička koplja. Jedna pročelnica je dala ostavku, s realizacijom izgradnje se kasni više od godinu i pol dana. Tri puta su čelnici grada tražili produljenje roka za izvršenje radova. Gradski vijećnici su tražili nadzor nad postupkom javne nabave po kojoj je izabrana najnepovoljnija ponuda za izvedbu radova i u kojoj su se mijenjali kriteriji za izvođače. Odgovor koji su dobili od nadležnog ministarstva niti jednom izrekom se nije referirao po postavljenim pitanjima. Ipak, unatoč svim poteškoćama, interpretacijsko-edukacijski centar Sinjska alka s parkiralištem konačno kreće u izgradnju. Evo što nam je kazao izvođač radova. Rok nam je do 1.7. sljedeće godine. I... Uspjet ćete? A, uspjet ćemo. Jesu stisnuti rokovi malo? Jesu. Jesu malo, je gusto, ali... Jedino vas može omesti vremenske nekakve neprilike? Neće ni one biti problem, samo da nas pusti kiša prvih mjesec dana i dalje neće biti problem. U Velolučkoj općini započela je realizacija projekta memorialne zbirke Olivera Dragojevića, koja će biti smještena u budućem Domu kulture. Do sada je započela izrada muzeološke podloge u suradnji s obitelji Olivera Dragojevića, Muzeom grada Splita i Ministarstvom kulture, koje podupire ovaj značajan projekt. Također, utvrđen je projektni zadatak za izradu projektne dokumentacije preuređenja zadružnog doma u Velolučki dom kulture, a uskoro će uslijediti raspisivanje javnog natječaja za izradu projektne dokumentacije. Tijekom predstojećeg Luškog lita Velolučkog ljetnog kulturno-zabavnog programa priprema se održavanje dokumentirane izložbe posvećene Oliveru Dragojeviću. Njeno organiziranje planirano je za 29. srpnja na dan smrti ovog velikog umjetnika. Dok će se 30. srpnja na Velolučkoj pijaci ispred župne crkve Svetoga Josipa održati koncert Oliveru u čast, a nastupit će poznate zvijezde hrvatske zabavne glazbe. Teddy Spalato, Zorica Konđa i Džiboni. Istim povodom, a nakon toga, održat će se i trodnevni međunarodni Open Jazz Festival, kojega je također prije više godina pokrenuo najpoznatiji Velolučanin Oliver Dragojević. Ljetne kulturno-zabavne priredbe Oliveru u čast tijekom Luškog lita trajaće do 5. kolovoza. Iako nas je velikan hrvatske glazbe napustio prošle godine, njegove pjesme žive i živjet će dok je Dalmacije. Njegove bezvremenske pjesme nezaobilazne su u programu gotovo svih domaćih, ali i mnogih regionalnih radiopostaja. Ne čudi stoga da se u Veloj Luci rodila inicijativa da se ovom našem glazbenom velikanu oda počast na način na koji on to zaslužuje. Sve se glasnije priča, a stigla je i službena potvrda. Oliver će u samom srcu Vele Luke dobiti svoj muzej. Potvrdio je to i zamjenik načelnice Vele Luke Dragiša Barčot. Prema njegovim riječima, inicijativa za pokretanje muzeja potekla je od same Oliverove obitelji, a općina je to rado prihvatila. Prije 10 godina Oliver je dobio titulu počasnog građanina Vele Luke, a predsjednik općinskog vijeća mu je prije 2 godine uručio nagradu općine za životno djelo. No stvorio se problem prostora budućeg muzeja jer ne možete jedan takav muzej smjestiti bilo gdje. Jedna od opcija koje smo imali bila je kupiti jednu staru zgradu,
a da bude u centru. Uzeo se u obzir i kulturni centar, ali smo ga iz određenih razloga odbili. Općina je za lokaciju budućega muzeja odabrala zadružni dom. To je sigurno najatraktivnija lokacija koju smo uopće razmatrali. Po onome što smo raspravljali, odabrali smo najkvalitetniju opciju, a najvažnije je da se s prijedlogom složila i Oliverova obitelj. Njima se dakle od ovih ponuđenih opcija upravo ta najviše svidjela, no da budem iskren, svima nam je laknulo kada je postalo jasno da smo svi zadovoljni odabirom lokacije, rekao je Dragiša Barčot, dodavši kako je uz muzej u planu da i pokretanje Oliverovih dana, koji bi isključivo bili vezani uz obogaćivanje kulturne ponude Vele Luke. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti, ostanite i dalje uz naš program. Srdačan pozdrav!